Otvorena su vrata na veliko poljsko tržište hrvatskim kompanijama. Na gospodarskom forumu u Varšavi 200 poduzetnika dogovaralo je poslove. Poljska je ekonomija prošle godine rasla 3,3%, a nezaposlenost je bila 11,5%. Na listi najvažnijih trgovinskih partnera im je Njemačka, no i Hrvatska u posljednje 2 godine bilježi rast robne razmjene. Ukupna robna razmjena Hrvatske s Poljskom u 2014. iznosila je 568,3 milijuna eura, a od toga je 140,3 milijuna eura iznosio izvoz, dok je uvezeno roba u vrijednosti većoj od 427 milijuna eura. U strukturi izvoza zabilježeno je povećanje proizvoda drvne industrije, prehrambenih proizvoda, informatičke opreme, strojeva, duhana, vode, proizvoda metalne industrije i drugih. Hrvatsko gospodarsko izaslanstvo, predvođeno predsjednikom Hrvatske gospodarske komore Lukom Burilovićem, sudjelovalo je na Poljsko-hrvatskom gospodarskom forumu u Varšavi. Na forumu je sudjelovalo 150 gospodarstvenika, što iz Hrvatske, što iz Poljske, a sve kako bi se proširilo i osnažilo poslovanje na velikom poljskom tržištu, koje je gotovo 10 puta veće nego što je hrvatsko. Postoji puno razloga zbog čega naša gospodarstva trebaju snažnije i plodonosnije surađivati. Poljska i Hrvatska su saveznici i istinski prijatelji, ali također vrlo bliski jedni drugima u svakodnevnom životu. Napokon dijelimo dobar dio zajedničke povijesti, a naša tradicija i kultura su vrlo bliski. Posebnu vezu Hrvatska i Poljska baštine zbog velikog pape Ivana Pavla II. Također, u svoja 3 posjeta zagrlio je cijelu Hrvatsku. Uvjeren sam da smo danas u situaciji kada možemo govoriti o cijelom nizu novih mogućnosti za gospodarsku suradnju, posebice sada kada je Hrvatska postala također punopravnom članicom Europske unije. Poljska i Hrvatska nalaze se u zajedničkom klubu gdje međusobna suradnja može postati samo bolja. I to se već naravno i događa. Burilović je istaknuo kako potencijali postoje u sektoru energetike, prometa, graditeljstva i prehrambene industrije, IT industrije i turizma, koji je važna gospodarska grana, budući da je prošle godine iz Poljske u Hrvatsku došlo oko 700.000 gostiju. Želio bih posebice naglasiti važnost gospodarske suradnje sa svim zemljama Višegradske skupine i u cijelosti na okomici Jadran-Baltik-Crno more. Zemlje Višegradske skupine ove godine slave 25 godina od osnutka. Ova uspješna inicijativa postala je pravim primjerom tranzicijskog uspjeha. Kada je riječ o izvozu, prestigle je čak stare EU članice. Hrvatska gospodarska komora već neko vrijeme radi intenzivno na jačanju ekonomskih vezama sa svim zemljama Višegradske skupine. Mogućnosti su uistinu brojne, riječ je o razmjeni roba i usluga, zajedničkom pojavljivanju na trećim tržištima, privlačenju investicija, prijavljivanju za EU projekte, razvoj distribucijskih mreža i vrijednosnih lanaca. Imajući u vidu sve potencijale, siguran sam da Poljska i Hrvatska mogu zajedno učiniti jako puno, posebice kad je riječ o izuzetno važnoj europskoj temi energetske sigurnosti, izgradnja plinovoda koji bi povezao Jadran i Baltik, LNG terminale na krajevima tog plinovoda, također su u planu. Imajući u vidu, naravno, razvoj prometne infrastrukture, postoji projekt izgradnje željezničkog pravca Rijeka-Budimpešta, jedan od razvojnih prioriteta za koje se planira i potpora iz europskih fondova. Poljska je bila 4. najbrže rastuće gospodarstvo u Europskoj uniji u 2014. a tijekom najsnažnijeg djelovanja globalne gospodarske krize u 2009. bila je gotovo jedina europska ekonomija koja nije iskusila negativan gospodarski rast. Isto tako, na vrhu je što se tiče i povlačenja europskih sredstava, te je tako od 2007. do 2013. sredstvima iz EU fondova oplodila svoje gospodarstvo za 85 milijardi eura. Posebice nas raduje u stvari činjenica da je za pojedine projekte koji su od velikog interesa, poput Luke Rijeka, poput Dalekovoda, poput nekih drugih dobrih primjera kao što je Orbico i kao što su neki drugi, pojavio se veliki broj interesa članica Poljske gospodarske zajednice za suradnju, jer kroz inicijative koje inače također potiče predsjednica Republike Hrvatske i poljski predsjednik vezano za inicijativu Baltic Adriatic, Crno more, se u stvari vrlo brzo shvatilo da je to jedna sjajna platforma za razvoj ukupnih međusobnih gospodarskih odnosa. Međutim, osim infrastrukture i osim
tog dijela priče pojavljuje se izuzetno veliki broj interesa malih i srednjih poduzeća, poglavito u području ICT-a, poglavito u području nekih drugih djelatnosti, a inače potencijal razvoja je cijeli niz drugih gospodarskih grana. Činjenica je da mi već sad imamo snažnu suradnju na području farmaceutike, na području prehrambene industrije, gdje naravno prednjače one inicijative Podravke, ali i neki drugi tvrtki koje postoje. I sad se tu nadovezuje također promet, logistika i cijeli niz drugih sektora. Među 50-ak hrvatskih tvrtki koje su sudjelovale na gospodarskom forumu bila je i Luka Rijeka koja je pobudila najveći interes od strane Poljaka. Mi smo u stvari vrlo zadovoljni zato što je interes velik, evo čak takav da smo mi unutar gospodarskog foruma, znači jedan zaseban panel i prezentaciju ćemo održati, tako da očekujemo 30-ak do 40-ak u stvari poslovnih razgovora sa različitim subjektima. Poljsko tržište je nama iznimno važno, evo koliko smo prepoznati, znači se vidi iz prošlogodišnje priče sa dokapitalizacijom Luke Rijeke gdje u stvari najveći pojedinačni dioničar u toj dokapitalizaciji je postao poljski logističar OT Logistik. Institucionalna potpora koju radi Hrvatska gospodarska komora, pogotovo dakle u ovim kad se gospodarskim delegacijama i cijelom priči prema inozemstvu je vrlo bitna, upravo zato što je i vidljivost onda veća. Dakle, kad je to popraćeno dakle, nekakvim političkim susretom, gospodarskim forumom, velikom broju firmi, onda je obično interes sa druge strane velik, onda je to zauzmemo i medijski prostor u tim zemljama, znači vrlo nam je važno. Tvrtka Orbico na poljskom tržištu postoji već 4 godine. Ulazak na tako veliko tržište zahtijevalo je dosta istraživanja, no trudim se na kraju isplatio. Stoga i ostalim hrvatskim kompanijama preporučivaju da se odvaže. Možda taj inicijalni strah da se krene u jedno veliko, možda nepoznato tržište, da se stvore kontakti, da se iskoristi ta kapitalna infrastruktura, savjetnička infrastruktura i da se velikim koracima, nešto većim nego što je uobičajeno, slobodno krene graditi posao. Novim mogućnostima na poljskom tržištu nadaju se i u Gredelju, jer su njihove lokomotive, vagoni i vlakovi konstruirani i prilagođeni za gotovo sve kolosijeke. Znamo za pozitivna iskustva poljskih kompanija željezničkih u zadnje vrijeme, osobito nakon ulaska Poljske u Europsku uniju, i nama se otvaraju mogućnosti za suradnju s poljskim firmama, a već smo i nešto po tom pitanju napravili. I očekujemo daljnji izvoz na poljsko tržište i daljnju suradnju u nabavi dijelova za našu željezničku industriju iz Poljske. Hrvatska gospodarska komora i Poljska komora potpisale su sporazum o suradnji kojim bi hrvatskim gospodarstvenicima trebao olakšati proboj na tržište od 85 milijuna stanovnika.